Idući komplet koji je u sklopu naše promotivne ponude i ujedno naše nove kolekcije je komplet u kojem dobivate predivnu ogrlicu zajedno sa naušnicama. Radi se znači o zlatnom kompletu, radi se o pozlačenom kompletu koji dolazi u ove dvije varijante. Znači prvi artikl koji dobivate, odnosno prvi nakit koji dobivate je ova predivna ogrlica, odnosno lančić. S obzirom na to da se radi o ovom privjesku, znači da se radi o lančiću, pa nazovimo to tako. Što se tiče samog izgleda, znači radi se o zlatnoj niti koja je debljine otprilike centimetar do 2 i privjesak koji ovaj lančić ima je ovako, znači u obliku nekog listića koji je prožet raznoraznim poljima u srebrnoj i sivoj varijanti. Također i vidimo ovdje u ovom prednjem dijelu ovu crninu. Što se tiče samih polja, one su razdvojena sa ovim predivnim zlatnim detaljem. I zlatni rub također je prisutan kada je u pitanju ovaj privjesak. Što se tiče samog izgleda naušnica, mi ćemo također pokazati kako izgledaju ove predivne naušnice. Znači radi se o naušnicama koje imaju identičan model kao što je to slučaj i sa ovim privjeskom na ogrlici, odnosno na lančiću. I vidimo da se radi o identičnom modelu, ispuna je ovako u obliku sitnih zlatnih linija i vidimo crni dio u prednjoj strani, također i ovaj srebrni dio u donjem dijelu. Ovaj komplet je zaista vrlo elegantan s obzirom da imate ovu zlatnu boju, znači zlatni lančić. Oni su u vrlo jednostavnoj varijanti s obzirom da je zlatna boja iskombinirana s ovim neutralnim tonovima bijele i crne boje. Zaista vrlo zanimljiv komplet koji svakako možete kombinirati za razne večernje varijante, ali također ukoliko imate neku kombinaciju za dnevnu varijantu, to je također posebno za kombinaciju. Možete nas nazvati na broj telefona koji je prikazan na vašim malim ekranima